Fičo, fičo, fičo! Pridruži se ti, budi dio Europskog tjedna sporta. Sport je super, bavite se sportom, pokrenite se! Budite i vi dio ovogodišnjeg Europskog tjedna sporta 2020. Vježbajte, trčite, igrajte se, natječite se, rekreirajte, bavite se sportom od 23. do 30. rujna. Snimite se pametnim telefonima i napravite kratki video do 20 sekundi. Objavite na društvenim mrežama koristeći hashtag EU tjedan sporta. Neka vaša grupa, vaš razred, vaša skupina, vaša ekipa iz kvarta, ulice ili rekreacije osvoji vrijedne nagrade. Za najbolji video uradak namijenjen je izlet na Ravnu Goru. Druga nagrada su cjelodnevne ulaznice na gradske bazene Marija Ruži Čakovec za cijelu ekipu, a treća prigodne majice za svakoga ko se pojavio na nagrađenom videu. Uključi se, pokreni se i budi dio Europskog tjedna sporta. Dobitnici nagrada bit će poznati 1. listopada. Ma dosta sjedenja! Ajmo se kretati, ekipa! Ajmo! Ajmo! Dečki, idemo!